Maškarana povorka preplavila je središte grada. Više od 10.000 maškara, podijeljenih u 113 karnevalskih skupina iz zemlje i inozemstva, uveličalo je 32. riječki karneval. Ples, smijeh i veselje zavladali su korzom, a brojnu povorku bodrile su tisuće Riječana. Lijepo vrijeme bilo je samo šlag na torti ovog već tradicionalnog spektakla, koji je Sunday Times proglasio jednim od najegzotičnijih događaja u svijetu. Grmilo, sivalo, sutinske maškare u Dalmatinskoj Zagori moraju se održati, tako kažu mještani, gotovo 300 godina. Poseban je to običaj koji je proglašen i hrvatskim nematerijalnim kulturnim dobrom. Pjesma i originalne maske i pokladni spektakl u Sutini može početi. Svatko ima posebnu ulogu, od takozvanog dida do nevista, vezira i diverova. Kao glavni did, odgovora za sve. Znači, za sve svate, sem cigana. Što vama ovo sve skupa znači? A sve! Cure pripremaju dar ili takozvanu nakićenu i to stavljaju na nekoliko metara visok barjak. U tri dana pređemo i nekoliko desetaka kilometara. U ovom trenutku i on bez nakićenih nije težak, ali poslije bude popriličito. Znači, priča traje gotovo 300 godina. Priča je to o ljubavi, inatu i hrabrim stanovnicima Zagore još iz doba Osmanlijskog carstva. Odora našeg barjaktara, ona se sastoji od ačerime. Ona je stara preko nekoliko stotina godina, na njoj imamo ove puce ukrasne koje su jako vrijedne i dok se danas uopće ne može doći, ovaj zlatni vez, isto je danas nemoguće kopirati. Važnost običaja prepoznalo je i Ministarstvo kulture. Mačkare Sutine i Neurića proglašene su nematerijalnim kulturnim dobrom. Došao sam iz Stuttgarta, došao sam posebno radi mačkara i dolazim već 43 godine, a 50 ide sve skupa u mačkare. Koje traju tri dana, jer kažu... Evo, stigli smo i do sporta. Saša, nakon raspucane subote u HNL-u, u nedjelju su Sjeci bili manje efikasni. Točno, jučer u dvije utakmice 10 golova.